Za jačanje mišića gornjih dijela tijela preporučit ću nekoliko sljedećih vježbica. Recimo, dipseri ili propadanja, evo lagana varijanta. Dakle, oslonimo se na kauč i lagano spuštamo. Teža varijanta bi bila sa istruženim nogama. Pazite da idete uz liniju kauča, lagano prema dole i sa dodatnim podizanjem noge za naprednije vježbače. Recimo, za jačanje mišića gornjih dijela tijela također bih preporučila sklekove, naravno lakšu i težu varijantu, zavisno od vašeg nivoa. Lakša varijanta u položaju oslonjen na koljena, idemo raditi sklekove, stisnemo stomak i jačamo mišiće, prsne mišiće, mišiće gornjih dijela tijela. Teža varijanta će biti u položaju upora i još naravno možete dodati različite vrste upora i kombinacije pokreta sa nogama kako bi ojačali i mišiće kora i mišiće ruku i gornjeg dijela tijela.